U trošnom ruhu prošlih dana, sa kosom ispod boje sjedom, Anita stara kurtizana, prešavši raskoš ide bjedom. Ti što si mladost proživjela noću u zagrljajima bez broja, rinuta si u samoću između 4 zida svoja. Prestaše davno šetnje u krznu i nikoga nema da te još voli, ali na rukama koje ti mrznu bilo je usta kao na štoli. No dobar san ti katkad vrati blistave zube u te prazne desni, kosu ti mladošću pozlati, starački korak pretvori u plesni. U zagrljaju nekom starom oživljuju ti trome grudi i ražareno novim žarom propalo srce opet bludi. Al sutra ti je teže zurit u prošlost, tvoje carstvo sjena. Oh, kako se je teško zgurit na prijestolju od uspomena.